strano. Željeti nešto što ne mogu dobiti. U ovom izdanju zapravo se nalazimo sa poznatom karlovačkom glazbenom Nadom. Riječ je o glazbeniku Karlu Bartolcu koji je večeras ovdje s nama, a sve u cilju promocije njegovog novog singla, zapravo nove pjesme. Karlo, kako si večeras? Pa eto, super, Maja. Dugo se nismo vidjeli. Da, eto, ne znam kak zadnji puta je bilo. Pa mislim da prošle godine. Da, prošle godine. Evo, upravo od tada što se dogodilo u tvom životu? Pa eto, tada se puno stvari dogodilo. Znači, vezano uz moj glazbeni put, snimljen je spot za moju novu pjesmu, nisam znao. Znači, prvi službeni spot za koji redateljsku palicu potpisuje Kristijan Gradečki. Autor stihovi glazbi Ivan Vorneković, a produkciju aranžmana potpisao Vanja Trbović. Aha, pjesma Nisam znao, kako si se pronašao u njoj? Znači, sama suradnja je započela sasvim slučajno. Ivan me pozvao u Zagreb da mu otpijam prateće vokale za njegovu pjesmu za Uskrs Fest 2016. I ništa, tako započela sama suradnja. On meni rekao, Karlo, imam za tebe pjesmu, da li hoćeš da napravimo projekt? Ja sam ono rekao, pa može, ono, moram prvo čut pjesmu. I ništa, on meni poslao pjesmu na mail. Kao i poslušao sam i pjesmu mi odmah ušla u uho, tako da, ono, super je, super stvar i reakcija publike na spot je super. Da. Tko te najviše hvali? Kakve su reakcije obitelji, tvojih prijatelja, što oni kažu? Pa, naravno da obitelj uvijek je najveća podrška vezana uz glazbu i prijatelji isto, ali ja ne volim da mi se puno hvali, ono, jel... Voliš da budu kritični? Volim, da, ja sam jako samokritičan prema sebi i ne volim se hvalit, jel, inače kad se osoba hvali, ono, uvijek se nešto dogodi da nije zadovoljna, ono, tako da uvijek cijeli život ti radiš, napreduješ, nadograđuješ se, da, tako da, ono, i tako i sam. Osim pjesme, zanimljiv je i tvoj spot. Spot je poseban iz razloga što se ti zapravo predstavljaš u jednoj drugoj ulozi, isto tako i tvoja bolja polovica. Kako izgleda spot? Pa spot, eto, izgleda, znači, moja kolegica iz mjuzikla u Zagrebu gdje sam pjevao i igrao mjuzikl u komediji. Znači, pitao sam ju kao, imam pjesmu, znači, nisam znao, napravio sam pjesmu, nisam znao, pa mi treba glumica za spot, da li se zainteresirana? Ona je rekla, odmah može, kao, bit će mi zadovoljstvo, i tako započela cijela suradnja. Ona i ja u sportu glumimo, znači, dvije deprimirane osobe, znači, ona traži dečka, znači, svojeg života, a ja curu svojeg života i kroz, znači, cijelu radnju spota se mi na raznim lokacijama, znači, susrećemo. Spot je sniman u gradu Zagrebu, tako da, ono, vrlo zanimljivu priču ima. Da, evo, tematika. Upravo, pitanje, zašto grad Zagreb, zašto se nisi odlučio na naš grad? Pa, znači, kako je ona iz Zagreba, znači, cijeli tim iz Zagreba, mislim, mi smo došli na ideju da bi se snimilo u Karlovcu, ali one tvornice, znači, razrušene, to mi je bila pojava, ono, vezano za pjevne scene. Tako da, ono, tko zna, možda sad iduća pjesma u Karlovcu. Tako, bit će mi drago, ono, i promovirati svoj grad. Također za Božić sudjelovao si na humanitarnom koncertu za udrugu Ja kao Jakov. Kako ti se činilo to humanitarni koncert, novi izazov? Pa ja se uvijek odazovem, znači, na humanitarna događanja. I sam sam veliki humanitarac. Eto, već petu godinu za redom znači, podupirem udrugu Ja kao Jakov svojim dolaskom kao glazbenikom. Tako da, eto, i drago mi je, eto, pozdravljam udrugu Ja kao Jakov, posebice gospođu Ivančicu Rubira. Osim tog humanitarnog koncerta, gdje smo te mogli vidjeti u posljednje vrijeme, evo, nismo se vidjeli, ali
Sigurno si negdje nastupao. Da, jesam. Nastupao sam, imao sam evo, prošli četvrtak, znači prvi samostalni live koncert u Saks klubu Zagreb. Uh-huh. Prošlo je odlično, bilo je dosta, znači puno ljudi, ono nepoznatih lica, uh-huh, što poznatih, i stvarno je to. Bilo mi je drago da sam se, da su me pozvali u Saks klub Zagreb i da sam se putem Saks kluba promovirao. Uh-huh. Tvoj sljedeći pothvat? Moj sljedeći pothvat, eto, radi se na novoj pjesmi. Uh-huh. Reci nam nešto više. Pa, to sad, evo, za sada ne ostane tajna. Sve to u pjesmi će biti na mojoj Facebook stranici. Ali isto je Ivan Dvorneković, uh-huh, znači autor. Tako da, ono, gušnije raditi sa njime. Isto, uh-huh, tako, Kristijan Gradečki će mi raditi spot. Uh-huh. Nastavljaš u istom glazbenom smjeru kao i da, sa da, prethodne ova pjesma, dvije pjesme? Da, na primjer, ova pjesma nisam znao naspre mojeg cilja. Je drugačiji stilski, znači ovo je više pop rock. A moj cilj je ipak pop balada. Tako da, ono, to smo malo napravili neki korak naprijed da vidim do kuda mogu, znači, uh-huh, koje stilove mogu, na primjer, pjevati. Uh-huh. Tako da... Ono, i koji od ta dva stila ti se više dojmio? Pop rock mi je, da, po meni je pop rock. Naravno, pop je inače, znači, sami moj početak, uh-huh, ali treba probati stilove. Sad, pak, ono, razmišljam, učit malo sola, znači, uh-huh, gospela i tako. O, pa veselimo se tvojim novim glazbenim dostignućima, vjerujemo da ćeš ih imat. Što je na dolasku, možda kakvi koncerti gleda ovdje u Karlovcu? Naravno. Za ljeto možda, kakvi planovi? Možda, eto, sada sam krenuo u suradnju sa jednim mladim gitaristom, uh-huh, iz Draganića, uh-huh, Filipom Rupčićem, tako da, eto, sad... Ne znamo što nas čeka, znači, mm-hmm, tek smo krenuli, tako da planiramo, znači, za Karlovac svirke organizirati. Tako da, eto, sad je bio prvi samostalni koncert u Saks klubu Zagreb, sad, eto, planiram u Karlovcu, tako da, eto. Evo, budući da je bio koncert, osim tvoje dvije izvedbe koje ti zapravo predstavljaš, mm-hmm, u kojima se pronalaziš, što još... sviraš? Koji repertoar? Pa u biti ono, znači taj sami koncert u četvrtak koji smo imali, moja ekipa i ja u Saksu, znači mi smo, znači, svirali, to jest ja sam pjevao i Parni valjak i Prljavce, mm-hmm, znači bilo je tu i Džibonija, tako u biti domaći i naši hitovi, ovi, mm-hmm, veći hitovi. Tako da, ono, ali smo odlučili krenuti više malo na strani u glazbu, što, naravno, više ljudi sluša. Naravno, ne kažem da domaće ne slušaju, ali uvijek trebaš malo i mijenjati. Znači, domaće, strano, domaće. Poigravati se glazbenim pravcima. Karlo, puno ti hvala na današnjem dolasku. Veselimo se tvojim novim radnim izazovima, glazbenim dostignućima, glazbenim miksovima, nazovemo to kako god želiš. Vidimo se u nekom idućem susretu kada ćeš nam predstaviti opet nešto novo, nadamo se. Biće mi zadovoljstvo. A dragi gledatelji, evo, to je sve od nas. Hvala vam što ste nas pratili i uživajte i dalje u našem programu. Nije mi čudno patiti o ljubavi, od tog osjećaja. Nije mi strano željeti nešto što ne mogu dobiti. Ja sam ludi pjesnik, samoći me pronašla. Ja sam tu zbog nje, ona me spasila. A ja nikada, a ja nikada nisam znao da bit ćeš voljena, da ćeš biti dio srca mojega. Nisam znao da postoji osoba koja je...
super prilika. Prilika. Nisam neki one supermodel, možda samo lijepo pjeva, možda lažira i ponekad zvijezde još nese, ponekad joj sunce odnese. Ja sam ludi pjesnik, u mojoj samoći me pronašla. Ja sam tu zbog nje, ona me spasila, a ja nikada. Nisam znao da bićeš voljena, da ćeš biti dio srca mojega. Nisam znao da postoji osoba